Vlada je u Saboru uputila izmjene zakona o prebivalištu. Najavljeno je da će te izmjene ukinuti mogućnost dvojnog prebivališta. Mnogi strahuju da će dio Hrvata iz Bosne i Hercegovine zbog toga radije izabrati život u Hrvatskoj. U Hercegovini i pograničnom području bila je danas Tina Kosor. Tina, što tamo kažu ljudi? U Bosni i Hercegovini političke stranke s hrvatskim predznakom ovih dana ističu, oštro upozoravaju kako će ove promjene zakona nanijeti velike štete hrvatskom narodu tamo. Kažu, ukoliko Hrvati budu morali birati između dvaju prebivališta, oni će radije izabrati ono hrvatsko. Pa ukoliko budu morali, oni će se čak i iseliti u Hrvatsku. Spominju se čak brojke od nekih 90.000 ljudi. Stvar je u tome da Hrvatska država ima bolja socijalna davanja, još uvijek se lakše zaposliti u Hrvatskoj, a zato je također potrebna i osobna iskaznica. Mnogi u Hercegovini ovih dana shvaćaju ovo kao znak da se Zagreb njih odriče. Kao argument uvijek navode i to da kad je trebalo braniti Hrvatsku, da se onda nije pitalo ni za osobne iskaznice, a ni za to gdje se plaćaju porezi. Mi smo danas bili u pograničnim dijelovima Hrvatske, tamo imaju drugih problema. Naime, i na ovim lokalnim izborima se pokazalo da o sudbini tamošnjeg stanovništva odlučuju oni koji tamo uopće ne žive. Mještani tamo kažu to se već treba riješiti. Više pogledamo u prilogu. Mještani Dusine, mjesta u Vrgoračkom kraju, vrlo dobro znaju po čemu su postali poznati u medijima i uvijek su aktualni oko izbora. Kod njih je uvijek više birača nego stanovnika i kažu vidi se to na svakim izborima. Ja ne bi mogao ulaziti u te stvari. Gdje su prijavljeni, kod koga su prijavljeni. Međutim, kad su izbori tu su. Sad je teško govoriti ovako na pamet. Ali vjerovatno ima tu sigurno par stotina. Ovo mjesto dijeli sudbinu mnogih pograničnih krajeva. Hrvati iz BiH često su prijavljeni na njihovim adresama. Nema ja nikoga prijavljena, ja imam samo dida. Samo dida i to je to. A on živi tu? Šta će živjeti? Čovjek je u penziji, dobija penziju u Hrvatskoj i to je to. Za vrijeme izbora je to vidljivo, no izbori i dvostruko glasovanje, kažu, nisu motiv ljudi koji se prijavljuju u Hrvatskoj. Ima tu i više stvari, ima, čuješ, i socijalno, i porodiljski, sve to skupa. Nije to baš samo izbore. Ima, to je najvjerojatnije radi dječjeg doplatka, sad ne znam zbog čega i kako, ko je njima to dopustio, sad to nije na meni da ja o tome, ali ima. A onda ti prijavljeni na izborima odlučuju i o njihovoj lokalnoj vlasti. Vrgorčani su već ljuti zbog organiziranih dolazaka s autobusima na glasovanje. Ukidanje dvostrukog prebivališta riješio bi problem i dvostrukog glasovanja. No preko granice već se može čuti puno glasova protiv, poput ovih iz Ljubuškog. Mislim da ima tu dublje posljedice od izbora, ali mislim da to nije dobro, treba se to na drugi način riješiti. Tolerantnije, nije normalno da se ima dvije osobne, to je u svakom slučaju, ali treba neki rok ostaviti ljudima, jer znamo svi šta je se događalo prije 15 godina. Ne znam, to nije trebalo za nas ovdje, nas, pa zbog svega, jer smo puno vezani za Hrvatsku. I ovdje priznaju dosta ljudi ima dvostruko prebivalište, ali to nije zbog glasovanja i izbora. Ima i dosta koji ovdje su prijavljeni, ovdje žive. Kao osvojita neka ili plati nekoga, samo da je u Hrvatskoj. Zbog čega to? Najviše zbog doplatka? Za doplatka i ako rodi dijete ima godinu dana platu na djecu. I socijalno osiguranje, sve ima tamo. Kad rodi ovdje, 150 maraka ima za 3 mjeseca i gotovo. A ta socijalna davanja za mnoge u Hercegovini znače opstanak. Stoga ne čudi što su se već neke stranke digle s izjavama kako će izmjena zakona značiti iseljavanje Hrvata iz Bosne i Hercegovine. No mnogi upozoravaju prije će se naći načina da se zaobiđe i novi zakon. Hoće, ali opet ima tu caka, mora se to srediti opet. A nije li tako i sve počelo? Osnovna promjena zakona o prebivalištu odnosi se sada na to da će sad u buduće biti moguće i brisanje osoba iz evidencije prebivališta po službenoj dužnosti, odnosno znači za one osobe za koje se utvrdi da ne žive doista na toj adresi na kojoj su prijavljeni, može ih se brisati bez njihovog osobnog pristanka. Znači policija ima veće ovlasti, veće su i kazne za prekršitelje, međutim koliko će ovaj zakon doista onemogućiti dvostruko prebivalište vidjet ćemo tek u primjeni. Bilo je ovo Tina Kosor.